Poštovani gledatelji, dobra večer. I danas smo razgovarali o mogućim posljedicama arbitražne odluke o hrvatsko-slovenskoj granici. Možemo li doista očekivati snažan diplomatski pritisak iz Brisela, kojem se nada slovenski šef diplomacije? Slovenski šef diplomacije Karl Erjavec, inače čelnik umirovljeničke stranke, jučer najavljuje kako će Hrvatska morati popustiti nakon snažnog diplomatskog pritiska iz Brisela. Može li tomu doista biti tako, čućemo uživo upravo sada od naše dopisnice Jasne Paro i njezina gosta Tonina Picule. Jasna? Dobar dan, pozdrav u Studiju 4. Pozdravljam i zastupnika Tonina Piculu ovdje u Strasbourgu. Hvala vam što ste se odazvali ovom razgovoru. Evo, doista u tijeku je rasprava, upravo je počela rasprava o debata, kako oni kažu, prva debata o pravorijeku arbitražne komisije vezano za granicu između Hrvatske i Slovenije. Znamo da slovenska strana ima vrlo jasna očekivanja i samo jedno očekivanje, a to je da Europska komisija pozove Hrvatsku da prihvati odluku arbitražnog suda. Kako su naše očekivanja i da li ste vi nešto saznali u kom smjeru bi komisija mogla ići u svom očitovanju o tome? Da li se nešto šuška među vama ovdje zastupnicima ovdje u parlamentu? Pa prije svega još je vrlo rano da komentiramo što se događa na kolegiju povjerenika Europske komisije. Naime, točka koja sve nas najviše zanima je tek 8. na redu i spada u takozvanu B skupinu točaka na kojima će danas Junckerov tim raspravljati. Znači, oni još nisu ni došli do rasprave o presudi arbitražnog suda o granici između Slovenije i Hrvatske, tako da je naprosto prerano, puno prerano da se komentira bilo kakav rezultat te rasprave. Međutim, naravno, očekivanja možemo komentirati. Ona su, kad uspoređujemo Ljubljanu i Zagreb, potpuno dijametralno drugačija. Ljubljana očekuje da će Europska komisija stati 1/1 na njihovu stranu, da se presuda mora implementirati, dok Zagreb, kao što znamo, od komisije očekuje da ovaj dugogodišnji spor između Slovenije i Hrvatske tretira prije svega kao bilateralno pitanje. Što se tiče same Europske komisije, praksa je takva i to se dalo iz nekih naznaka zaključiti da ona stimulira dijalog, dogovaranje između zemalja članica, vrlo rijetko zapravo zauzima strane i vjerujem da će na tragu te neke opće prakse Europske komisije da potiče zemlje da rješavaju nesuglasice ostati i na toj poziciji i danas. Pa, možemo pretpostavljati da će komisija imati jedan izbalansirani stav, ali u kom smjeru prema vašem iskustvu, ipak ste ovdje već skoro 3 godine zapravo u europskim institucijama, u kom smjeru očekujete tu izbalansiranost? Više prema priznavanju međunarodnog prava i principa ili više prema sadržaju same odluke, odnosno više prema bilateralnom dogovoru oko granice? Tu se zapravo Europska komisija nalazi u svojevrsnom tjesnacu između čekića i nakovnja. Ona bi svakako htjela da Slovenija i Hrvatska kao zemlje članice nađu načina da to jedno pitanje riješe same, odnosno da ona ne opterećuje Europsku uniju u trenutku kad i sama ima i previše unutarnjih problema koje upravo evo sada raspravom pokušava riješiti, razmišljajući o čak i novim strukturama unutar Europske unije. Počeli su pregovori o izlasku Ujedinjenog Kraljevstva. Migracijska kriza zapravo i njezine političke posljedice nikad nisu konzumirane kako treba u Europskoj uniji. Situacija, naravno, u odnosima sa Rusijom je daleko od normalnoga. Prema tome, mislim da Europskoj uniji ne treba eskalacija jednog u osnovi malog problema da se pretvori u nešto drugo. Međutim, imamo i drugu stranu medalje. Mislim da će komisija morati na neki način zaštititi arbitražu kao postupak, kao međunarodno potpuno validni način da se rješavaju sporovi između država. Tu doista Hrvatska mora pokazati vještinu, jer po meni treba naglasiti vrlo jasno da Hrvatska nema ništa protiv arbitraže kao metode rješavanja sporova između političkih zajednica, između država, ali upriti prstom konkretno u ovu arbitražu koja je sporna zbog razloga za koje pretpostavljam da su komunicirani sa
zemljama članicama i sa komisijom kao takvom i jako dobro objasniti sa dosta argumenata zašto baš ova arbitraža ne spada u skupinu arbitraža koje svakako treba braniti po svaku cijenu. Evo, gospodin Picula, kolege u Zagrebačkom studiju, vi to niste mogli čuti jer nemate slušalicu, su postavile u najavi pitanje, odnosno referirali su se na izjavu, ja ću vam to sad pročitati, slovenskog ministra Karla Erjavca, koji je rekao da Hrvatska mora popustiti nakon snažne diplomatskog pritiska iz Brisela. Da li vi doista očekujete da će se to događati i ako da, u kom smjeru ili koje scenarije međunarodnih pritisaka očekujete? Toga trenutka teško prognozirati. Sve ovisi naravno kako će se ne samo Europska komisija odnositi prema presudi arbitražnog suda, nego kako će zemlje članice utjecajne ili manje utjecajne u Europskoj uniji se postaviti prema tom problemu. Što se tiče gospodina Erjavca, slovenskog ministra vanjskih poslova, to nije prvi put da on koristi svoje, naravno, javne istupe kako bi promovirao stvar Slovenije i mislim da on na ovaj način stvara jedan dodatni pritisak i na samu komisiju koja, kažem, evo, još uvijek nije raspravljala, ali će danas i raspravljati. Ne bi se ja toliko obazirao na izjave gospodina Erjavca, koliko bi zapravo već sad trebalo planirati jednu vrstu aktivnosti hrvatske vlade i ne samo hrvatske vlade, kako anulirati ipak određene političke posljedice koje će ostati nakon arbitražne presude, jer mi možemo doista negirati zbog razloga koji su opće poznati, ali ne možemo posve odbaciti određene političke posljedice koje ostaju nakon presuda arbitražnog suda. Na to se treba koncentrirati, a ne na izjave slovenskog ministra. Pa, čuli smo i izjavu njemačke vlade upravo prije samog izricanja presude gdje je pozvala zapravo obje strane da se primjeni, da se poštuje odluka i da se primjeni odluka arbitražnog suda. Koliko će zapravo ta njemačka izjava ohrabriti možda i druge zemlje i da li očekujete, danas je recimo su zemlje Beneluxa jednako tako pozvale na primjenu te odluke, da li očekujete da će sada pojedinačne zemlje nastupati i izlaziti sa svojim mišljenjem i da li sve zemlje uopće razmišljaju na isti način? Pa kada bi sve zemlje u EU razmišljale na isti način, onda bi 90% problema s kojima se uspješno ili manje uspješno nosi sadašnja EU bili lako rješivi. Prema tome, izjava njemačke kancelarke Angele Merkel zapravo svjedoči o lošim odnosima između Berlina i Zagreba koji nisu loši od jučer. To traje već godinama i to je doista pravo pitanje ne samo za hrvatsku diplomaciju, nego ukupnu hrvatsku politiku. Što se tiče drugih zemalja, ovog trenutka teško je pretpostaviti na koju stranu će se pojedine zemlje svrstati. Ovisi zapravo koliko arbitraža kao postupak ili presud arbitražnog suda tangira neke njihove unutarnje političke probleme, jer znamo da ima u Europskoj uniji zemalja koje nisu unitarnog karaktera, koje su kompozitnog karaktera i njima doista nije lako ili barem nije svejedno kako i na koji način se sporovi rješavaju arbitražom. Prema tome, to je situacija nije nimalo crno-bijela, ima tu dosta nijanse sivih, ali ono što ja mislim da je strašno važno ovog trenutka, da hrvatska diplomacija i ukupna politika ne ostane samo na odbacivanju arbitražnog sporazuma. Mislim da bi se lijepo čulo u europskim razmišljanjima kada bi se ponudilo neka vrsta alternativnog rješenja, kada bi Zagreb zagovarao naravno neke postupke koji bi smanjivali tenzije i ponudili neku vrstu alternativnog sporazumijevanja sa Ljubljanom. Ne treba se ukopati, nego treba doista preći u neku vrstu diplomatske ofenzive. Ali postoji odluka Hrvatskog sabora koja je obvezujuća za ovu vladu, za prošlu vladu i za sve buduće vlade da izađe iz tog postupka arbitražnog i posljedično da ne prizna i ne prihvati takvu odluku. Koliko smo zapravo mi sada utrapuli zbog toga? Mislim da ne toliko, jer kao što je validna, potpuno ispravna i puno važeća odluka Hrvatskog sabora iz 2009. godine da se uđe u arbitražni postupak, jednako tako treba cijeniti i poštovati odluku Sabora iz 2015. da se iz arbitražnog postupka izađe zbog njegove kompromitacije. Prema tome, to je nešto što naprosto ne treba dvojiti, ali treba doista stalno iznositi sugovornicima iz Europske unije na stol. Mi nismo protiv arbitraže kao takve, ali smo protiv konkretne arbitraže koja je kompromitirana zbog ponašanja predstavnika Republike Slovenije
u samom arbitražnom sudu, dakle, jasno, gospodina Jerneja Sokolca i diplomatskih predstavnika Republike Slovenije koji su naravno svojim postupcima doveli do toga da Hrvatska izađe. Dakle, odluka Sabora je tu, ona je za nas obvezujuća, ali treba učiniti sve da se doista objasni kako je do svega ovoga došlo. Kako se razmišlja u parlamentu o tome? Znamo da političke obitelji u parlamentu imaju dosta veliki utjecaj na proces razmišljanja i odlučivanja. Čuli smo da pučani su danas izašli sa jednom izjavom koja je dosta uravnotežena, iz koje je jasno u najmanju ruku da neće pritiskati hrvatsku stranu. Kako se razmišlja? Kako vi to vidite? Prvo to, ako mi to možete komentirati, pa onda reći kako razmišljaju socijalisti. Pa prije svega ja vjerujem da među skupinama, obiteljskim grupama u Europskom parlamentu nema jednodušje. Ne radi se naprosto o temi u kojoj se doista svi jednako odnose i jednako izjašnjavaju. Dakle, te crte podjele o tome kako i na koji način zauzeti stav o sporu Slovenije i Hrvatske, one prolaze i unutar političkih skupina. Da li prolaze i između političkih skupina, to ćemo vidjeti kada komisija objavi svoja razmišljanja. Mislim da će to onda biti jedan ambijent u kojem će se i političke skupine izjašnjavati. Što se tiče skupina, ja mislim da treba biti tu jasan. Riječ je o heterogenim političkim formacijama i svatko ko dolazi iz pojedine zemlje prije svega razmišlja u okviru nacionalnih interesa. Vidjeli smo mišljenje pučana, naravno sada i evropski liberali također traže načina kako da se odrede prema ovome. Vidjet ćemo kako će socijalisti i demokrati, progresivni savez, kako će se na kraju krajeva odnositi prema ovome pitanju. Ja naravno u okviru svoje skupine tumačim zapravo hrvatske interese, nastojim obrazložiti što se događalo ne od dana kada je arbitražni sud objavio presudu, nego što se događalo svih ovih godina. I naravno teško je ovoga trenutka predvidjeti rezultat. Hvala vam lijepo na ovom razgovoru, gospodine Picula. Bio je to gospodin Picula iz Strasbourga, iz Europskog parlamenta. Razgovarali smo o arbitraži. Svaki dan uživo. O relevantnim temama. Izravno s mjesta događaja. Donosimo novosti iz naše zemlje, Europe i svijeta. U najopsežnijem informativnom programu. Svakodnevno, objektivno i pouzdano. Studio 4 na 4. Reformu glomaznog i skupog sustava lokalne samouprave više nitko ne spominje. Može li mu novu ulogu i kvalitetu osigurati strategija regionalnog razvoja? Jeste li financijski pismeni? Prosudite sami. Činjenica je međutim da bismo osobnim financijama bolje upravljali, da su nas tomu podučili u srednjoj školi. Imamo li što ponuditi i u zdravstvenom turizmu? Ostanite s nama. Jučer je u Požegi premijer Plenković održao drugi sastanak s čelnicima svih hrvatskih županija. Ondje je predstavljena strategija hrvatskog regionalnog razvoja. Najavljeno je povećanje prihoda županija, gradova i općina, jer bi porez na kamate postao njihov izvorni prihod, a ne državnog proračuna. U Kući Europe za nekoliko sati počinje nova tribina o transparentnosti proračuna jedinica lokalne samouprave. Na oba je sastanka jedan od govornika, predsjednik zajednice županija i šibensko-kninski župan Goran Pauk, koji je naš jutrošnji gost u Studiju 4. Gospodine Pauk, dobar dan, dobro jutro, dobrodošli. Dobar dan. Evo najprije da nam možda objasnite što zapravo znači da nekakav grad, općina ili županija ima otvoren proračun. A čujte, to je jedna naša umotvorina, da tako kažem, zajednice županija i tvrtke Coin koja je osmislila softver, a mi smo željeli biti maksimalno transparentni i još više dokazati tu našu transparentnost u odnosu na, recimo, istraživanje Instituta za javne financije koje nas smatra pod istraživanju najtransparentnijom jedinicom lokalne i područne, odnosno regionalne samouprave. Otvoreni proračun je skala više od takve transparentnosti jer omogućava na jedan unificiran način, to je bitno, predočiti proračune svih regija u Hrvatskoj. Znači, cijela jedna horizontalna razina je prikazana u jednoj aplikaciji koju je moguće istraživati, koju je moguće pratiti po raznim klasifikacijama, po izvorima prihoda, po troškovima i to na potpuno javan, transparentan način. Sve je dostupno, sve je na klik miša na webu zajednice županija ili na webu bilo koje hrvatske županije. Sve županije i grad Zagreb su prikazane unutra i to je
Ja se volim pola našaliti, pokazati, to ne da je evropski projekt, nego je projekt za Europu. Jer nemamo primjera baš ni u Europi da je cijela regionalna razina vlasti prikazana na takav način sa svojim temeljnim dokumentom iz kojega u biti sve proizlazi, a to je proračun. Recite, ima li razlika po stranačkoj liniji među čelnicima koji prihvaćaju ovakav način upravljanja ili onima koji to odbijaju? Pa nemamo. Hvala Bogu, Hrvatska zajednica županija je jedna udruga koja okuplja 100% svojih članova. Znači, svi 20 županija su unutra i grad Zagreb. Dosta smo skladni u svom radu, svojim zahtjevima, ne opterećuje nas različite političke opcije, a sve političke opcije su zastupljene u izvršnom odboru zajednice županija kojega čine župani. Tako da zadovoljan sam jako sa radom Hrvatske zajednice županija i mislim da je napravila puno u prezentiranju i zastupanju interesa regionalne samouprave u Republici Hrvatskoj, pogotovo u ove zadnje 2-3 godine. Koji je vaš stav prema broju? Dakle, 576 jedinica lokalne samouprave. Treba li zaista Hrvatskoj toliko velika brojka? Pa moj stav je da nije problem u broju, nego problem je u sadržaju. Prema tome, ono čemu mi težimo je da se Hrvatska decentralizira. Mi smo najcentraliziranija država u Europi i gledajući i funkcijski, a i fiskalno. Ovi napori sad koje ministar Marić radi idu upravo u tom smislu da se fiskalno krenemo decentralizirati, ali te postupke tek očekujemo. Prema tome, rješenje je u prenosu funkcija na niže razine, a ne u broju jedinica lokalne i regionalne samouprave, jer u Europi poznamo sve moguće sisteme i države sa puno jedinica, puno više nego što ih imamo mi, i države sa manje jedinica, države sa regijama, države bez regija, gdje su različite ingerencije nad različitim razinama vlasti. Ali onoliko koliko efikasno postavite svoj vlastiti sustav, toliko ćete biti ekspeditivni, toliko ćete biti racionalni, efikasni i sve ostalo. Prema tome, nema jasnog modela koji bi bio zajednički nazivnik za sve. Svak stvara svoj sustav i mislim da smo mi na dobrom putu sa ovom vladom i sa ovim premijerom koji je jedini u ovo novije hrvatsko vrijeme pokazao stvarnu pažnju, ali ne samo pažnju, nego želi napraviti određene promjene u lokalnoj i regionalnoj samoupravi. O tome svjedoči ovaj sastanak u Požegi i prethodni koji smo imali u Banskim dvorima i sljedeći koji ćemo imati u Šibeniku i mislim da je to rješenje problema, a ne da se bavimo s tim da li neke od nemoćnih općina treba ukinuti. Ako ih ukinemo, nismo opet ukinuli to područje. To područje treba živjeti, treba raditi, stvarati i zato te općine upravo i služe, zato su i formirane. Je li ovo zaista prvi puta u povijesti Hrvatske da je jedan premijer sjeo sa svim županima? Definitivno prvi put, evo sad drugi, u Šibeniku će biti treći i to je već samim tim prvim sastankom 19. prosinca prošle godine je dao do znanja da dosta je priča o takvim vrstama preustroja koje bi dovodili do ukidanja. Idemo graditi, idemo jačati županije kao naše regije i u konačnici decentralizirati državu i to je put kojim krećemo i ovaj prijedlog zakona što ga je ministar Marić jučer iznio u Požegi i strategija regionalnog razvoja su neki temelji na kojima bi trebali graditi ove postupke decentralizacije koje slijede. Ali kada bi se to napokon moglo dogoditi, to je tema godinama prije svakih izbora, a jedino je Most bio pokazao neku volju za teritorijalnim preustrojem. HDZ, HNS, SDP, svi su bili protiv tih prijedloga prije. A Most je pokazao volju i nema ga nigdje u tome. Pokazao je volju i bazirao je svoju kampanju u ovom jednom dijelu na ukidanju županija kad je ušao u strukture vlasti, onda je vidio da nema posebnih velikih razloga za to raditi, niti ima posebnih pojašnjenja radi čega i koji bi to sustav bio bolji od našeg županijskog i reterirao je od tog sustava. Tako da mislim da ne pokazuje težnja, ponavljam, za ukidanjem nečega ili pretvaranjem nečega u nešto drugo za stvarnom efikasnošću, racionalnim poslovanjem, racionalnim pružanjem usluga našim građanima. U prvom redu je to i fiskalna i funkcijska, prije svega, decentralizacija. Dobro, ali 550 više općina zaista možda malo previše za Hrvatsku. Nema zašto previše? Imate li neki jasan razlog zašto je to previše? Uvijek se govori o glomaznoj upravi, o broju zaposlenih, a nikako da se to smanji. To je također uvijek tema. Da treba smanjiti javnu upravu, to je jedna od glavnih reformi. Jedna od mogućnosti reformi je i smanjivanje uprave u smislu broja, ali nama je cilj zaposliti ljude, a ne ih potjerati na ulicu. Pitanje je gdje ih zaposliti. Pa naravno da je pitanje gdje ih zaposliti, ali uprava ne može funkcionirati bez ljudi. S druge strane, mi smo ušli u Europu i ta Europa ima određene zahtjeve za sobom, administrativne zahtjeve koje ispunjavamo
i velike su potrebe za kvalitetnim ljudima, to je definitivno. Ali bazirati reformu na tome da bi nekoga trebali potjerati na ulicu, mislim da nije rješenje. Bazira se reforma s jedne strane da uprava bude efikasnija, a s druge strane da nam gospodarstvo raste koje može držati tu upravu. Čini mi se da smo na putu da se to realizira. Sigurna sam da će i gledatelji svi se složiti s vama da je dobro da se decentralizacija dogodi, da je dobro da općine dobiju malo više novaca nego do sada, ali jeste li na nekim sastancima, možda još niste stigli, imate li plan razgovarati o nekim novim tvrtkama, novim radnim mjestima, konkretno nekim novim pogonima u Hrvatskoj? Jer više novaca za više, dakle za ljude koji su zaposleni je dobra stvar, ali čini mi se da moramo i stvarati novac od negdje. Definitivno moramo stvarati, pa mi sve što radimo idemo, jedna od osnovnih ciljeva, pogotovo nas u županijama koje stremimo biti nositelji regionalnog razvoja je i poticaj gospodarstvu. Međutim, poticaj gospodarstvu sa strane politike su ograničene na određene mogućnosti. Recimo što se tiče županije, to je prvenstveno planiranjem poduzetničkih zona ili područja gdje će se to gospodarstvo odvijati i s druge strane direktnim poticajima iz proračuna. Bilo da je to za mlade, bilo da je to za žene, bilo da je to za neke programe koje razvijamo zajedno sa našim ministarstvom. Mi sa poslovnim bankama promoviramo te projekte, odnosno u prvom redu su to krediti, subvencionirane kamate, jamstva i slično. To je ono što mi možemo, mi ne možemo otvarati tvornice. Ima li recimo u vašoj županiji sada ikakva ponuda nekog većeg investitora? Jeste li zanimljivi investitor? Uvijek ima investitora. Mi imamo poduzetničku zonu Podi koja je možda jedna od konkretnijih zona šire od Hrvatske na ovom području Europe. Skoro 5 milijuna kvadrata potencijalno, 1,5 milijuna u funkciji, non stop su potraživanja za takvim prostorima, za tim područjem grada Šibenika i Šibensko-kninske županije i iz tog razloga se ta zona sve više i više povećava, širi i prima nove poduzetnike. I to proizvođače. Dalmatinske županije imaju sreću što mogu uživati blagodati turizma, ali evo prema analizi HGK 4 najloše rangirane regije među 2,5% u Europskoj uniji su sve slavonske regije, županije, osim Osječko-baranjske. Što se to dogodilo Slavoniji? Čujte, teško je meni kazati u 2 rečenice ovdje vama što se dogodilo u Slavoniji, ali dogodilo se puno krivih politika. Jednim dijelom radi onih koji su vodili ovu državu, a drugim dijelom onih koji su bili na čelu slavonskih regija. Na ovoj vladi je da to pokuša ispraviti, popraviti, dati poticaj Slavoniji, to upravo i radi. Pa evo i u Požegi smo imali u drugom dijelu dana sastanak vlade upravo na temu projekta Slavonija. Svi krajevi ili veliki dio krajeva Hrvatske u biti traži takav projekat i takve projekte i vjerujem da ih na jedan način stvaramo sa ovim našim putem prema Europi. Novac je s jedne strane otvoren, na nama su obveze da stvaramo te projekte, programe i uzmemo taj novac i mislim da stvarno to kvalitetno radimo, ali ima prostora da budemo još kvalitetniji i još bolji u korištenju tih sredstava i ja vjerujem da ćemo to iskoristiti u ovom vremenu koje je pred nama. Kad smo kod centralizacije, Zagreb, Istra i Primorsko-goranska županija 50% zapravo hrvatskog BDP-a. Što treba decentralizirati po vama, do sad još nije se učinilo? Pa nismo ništa konkretnoga u pravom smislu decentralizirali ono što mi očekujemo kao županije, ali smo na dobrom putu sa ovom vladom da to napravimo. Imamo usmjerenje da želimo ići u tom smjeru, da vlada to podržava. Imamo evo sad pripremu bitnih dokumenata kao što je strategija razvoja Republike Hrvatske i ovaj zakon o financiranju jedinica lokalne i područne samouprave koji nas u biti stavlja na neku površinu u odnosu na neka druga vremena kad smo gubili poprilično sredstava svakom promjenom poreza na dohodak. I sad ono što je pred nama je upravo ta decentralizacija, poslovi državne uprave, zdravstva, školstva, socijale, upravljanja poljoprivrednim zemljištem, upravljanja, odnosno gospodarenja poljoprivrednim zemljištem, upravljanja državnom imovinom, katastar, gruntovnica. Sve su to poslovi koje mi u zajednici županija smatramo da ih možemo potpuno samostalno i na puno efikasniji način nego što to država radi voditi. Znaju li hrvatski srednjoškolci vrijednost novca i kako upravljati njime ili pak misle da novac raste na bankomatu, dakle ga roditelji podižu? 3 doktorice ekonomskih znanosti, Marijana Ivanov, Dajana Barbić i Andreja Razum, priredile su prvi besplatni udžbenik osobnih financija za srednjoškolce. S nama je jedna od njih, Marijana Ivanov. Dobar vam dan i dobrodošli u Studio 4. Dobar dan. Dobar dan. Evo, idemo najprije. Kako je stanje financijske pismenosti kod, recimo, hrvatskih srednjoškolaca? Jesu li pismeni?
Pa srednjoškolci, odnosno mladi općenito, spadaju u dobnu grupu koja je najmanje financijski pismena. Znači oni u svojem školovanju nisu imali do sada priliku učiti o financijama, roditelji kod kuće najčešće ne razgovaraju o tome i događa se zapravo da mladi dođu i na fakultet, a još uvijek su prilično financijski nepismeni. Možete li navesti neke konkretne primjere te loše prakse u Hrvatskoj? Pa možete pogledati njihovo dnevno ponašanje pri kupnji. Znači, vrlo često su skloni impulzivnoj kupnji, skloni su oblačenju u skladu sa modom i brendovima, ali zapravo nisu svjesni koliko ta roba doista vrijedi. Što se tiče novca, upravljaju s njima neki bolje, neki lošije. Uglavnom oni kojima su roditelji na vrijeme počeli davati džeparac su se navikli da postoji budžet, da se tjedno ili mjesečno može potrošiti toliko koliko je. I ako roditelji iznad toga ništa više ne daju, onda djeca i bolje nauče upravljati novcem i steknu osjećaj o njegove vrijednosti. Ako roditelji popuste pa kupe sve što djeca zažele ili im dodatno još povećavaju njihov džeparac za što nema svrhe ni opravdanja, onda se zapravo rade greške i ugrožava se i njihova financijska pismenost i upravljanje novcem. Nažalost, evo do sad, unatoč tome što se očekuju promjene tek u kurikularnoj reformi, bude li je, nisu imali u školi zapravo učenici priliku učiti ništa o financijama, ali to se možda promijeni zahvaljujući ovom udžbeniku. Upravo tako. Ovo je prvi udžbenik o financijskoj pismenosti koji je napisan u Hrvatskoj. Gradivo financijske pismenosti, odnosno upravljanja osobnim financijama, učenici će moći savladavati u sklopu predmeta građanski odgoj. Nastava će se provoditi interdisciplinarno, što znači da neće biti jedan profesor koji se bavi samo financijskom pismenošću, nego zapravo profesor od povijesti, zemljopisa, hrvatskog, matematike, pa ako ćemo uzeti i tjelesnog, može pronaći cjeline koje može dobro uklopiti u svoj predmet i u sklopu toga obraditi neku tematsku cjelinu. Možda su to kamate, možda su to krediti, možda je to štednja, možda je to izbjegavanje impulsivne kupnje, možda je to izrada kućnog budžeta. Znači različite teme se zapravo mogu uklopiti u različito gradivo. Vidim da ste stavili i po razredima, za prvi razred gradivo, za drugi, za treći i za četvrti. Kao što ste rekli, negdje su zapravo zadaci koji bi mogli ući u sat matematike, a neke su stvari recimo i za možda sociologiju ili neki drugi predmet. Upravo tako. Znači mogu se kombinirati sa različitim predmetima. Gradivo se i ne mora raditi ovako kao što je u knjizi napisano, gradivo za prvi razred, drugi razred, treći, četvrti. Znači profesori mogu izabrati, a što između ostalog znači da bi na svakoj školi trebao postojati neki koordinator koji će između njih dogovoriti tko će točno prolaziti koje cjeline kako bi se zapravo prošlo što više gradiva. Rekli ste da je financijska pismenost loša. Možete li dati nekoliko konkretnih poruka i dobrih savjeta? Evo, dobri savjet. Koji su u udžbeniku? Pa evo, počet ću od onoga što se obično zaboravlja. Najvažnija investicija u životu je obrazovanje. Ne biste možda očekivali u svijetu financija, ali s obrazovanjem sve počinje. Znači, prvo što treba na neki način planirati svoju karijeru. Izbor karijere će odrediti uvelike i to s koliko novca će raspolagati u budućnosti. A onda kroz ovu knjigu mogu zapravo savladati različite financijske proizvode, saznati prednosti mane, proizvoda koja nude različite financijske institucije, upoznajemo ih sa rizicima. Recimo, mladi su prilično financijski nepismeni po pitanju rizika inflacije. Starija generacija je pak tu najbolje financijski pismena jer su iskustveno prošli davnu povijest inflacije i hiperinflacije. Međutim, i mladi i stari imaju problem recimo sa kamatama. Ne razumiju zašto se kamatne stope mijenjaju. Često puta ne razumiju niti razloga zbog čega se mijenjaju devizni tečajevi, odnosno što je najgore nisu niti svjesni da se i kamate i devizni tečaj i cijene dionica mogu mijenjati neki put njima u korist, neki puta njima na štetu. Objasnili ste, vidjela sam malo po udžbeniku i gdje je najbolje ulagati, pa i što je uopće mirovinski fond, pa i javni dug. Dakle, i na razini države kako funkcioniraju financije, ali i na osobnoj razini. Pa da, u biti na razini države neprestano pričamo o proračunu. Znači, proračun države je isto neki plan prihoda, rashoda, primitaka, izdataka za jednu godinu. Mi u osobnim financijama najčešće to gledamo na razini jednog mjeseca. I znači, opet morate planirati prihode, morate planirati rashode, morate
razlikovati dozvoljeno prekoračenje po tekućem računu od prihoda, što mnogi ljudi upravo na tom području rade grešku, misle da je zaduživanje po tekućem računu ili neki drugi oblik kredita njihov prihod, a jako dobro je jasno da nije. To je nešto što moraju vratiti uvećano za kamate, što zapravo znači da će samo imati dodatne rashode. Cilj knjige između ostalog potaknuti odgovorno ponašanje potrošača korisnika financijskih usluga, ali knjiga se ne bavi samo financijama. Prvo poglavlje knjige dapače je zaštita potrošača. Znači upućujemo ih na različita njihova prava, pa kako napisati žalbu, pa kako da se odgovorno ponašaju, kako da razumiju uređenje recimo prodavaonica koje su često puta uređene tako da ih emotivno potaknu i na veću kupnju nego što bi trebali. Pa da sastave popis prije nego idu u trgovinu, da ne idu u trgovinu gladni. Znači upozoravamo ih zapravo na te nekakve emocionalne faktore koji mogu dovesti do njihovog iracionalnog ponašanja u potrošnji. A upozoravamo ih jasno i na ove racionalne faktore, to su znanja i vještine s kojima trebaju raspolagati kako bi što bolje se snašli u svijetu novca i financija. Već smo rekli da je ovo prvi udžbenik koji će školarce učiti financijskoj pismenosti. Zašto do sada nismo imali nikakav udžbenik i kako se to do sada učilo? Je li to samo onaj predmet politike gospodarstva koji je tak i tak izborni predmet? Da, što se tiče politike gospodarstva, taj predmet postoji samo u gimnazijama i uglavnom se bavi politikom, a vrlo malo ekonomijom. Ako se i bavi ekonomijom, to je napamet bubanje što je BDP, što je inflacija, znači to je bubanje definicija. Financijska pismenost uopće nije namijenjena da se uči kao bubanje. Znači nju treba pročitati, razumjeti, možda napisati neki esej o odgovornom ponašanju, prednostima, nedostacima nekog predmeta. A zašto do sad nije bilo u programu? Pa to ima veze i s time što je sama financijska pismenost uključena znači u građanski odgoj. On je kao takav isto novi u našem području. Postoje novi ovaj interdisciplinarni pristup gdje je zapravo uključena financijska pismenost, iako se ja nadam da će jednog dana to biti možda izborni predmet sa puno većim brojem sati koje će se posvetiti toj temi. Financijskoj pismenosti se tipično govori u lošim vremenima, pa ja mislim da je to glavni razlog zašto smo mi o nepismenosti, financijskoj nepismenosti građana počeli pričati tek prije par godina. Dok je bilo dobro vrijeme prije krize, te teme niste mogli progurati u javnost. Znači niste tada mogli izaći sa informacijama potrošačima gdje je rizik i što im se sve može desiti. Tada to nitko nije htio čuti. Da, sad kad je 300.000, više od 300.000 blokiranih, ovdje je lijepo sve o kreditima, pa možda ove generacije budu malo pametnije od prethodnih. Ono što će učenicima sigurno biti jedno od glavnih pitanja koliko je teksta ovdje i sadržaja, 200-tinjak stranica za sva 4 razreda, to je po godini 10 sati maksimalno. Jesu li škole reagirale već na vaš udžbenik? Jesu ih već tražile? Imali interesa? Znači neke škole su već naručile udžbenik, on je praktično nedavno izašao iz tiska nakon što je dobio dozvolu ministarstva. Znači cijeli taj proces relativno duže traje jer mora se dobiti dozvola. Neki su već naručili, tako da se ja nadam da od jeseni će u što veći broj hrvatskih škola ući ta knjiga. Ono što mislim da je prilika reći, to je da zapravo udžbenik je besplatan za učenike, isto tako za profesore koji će ga koristiti. Udžbenik se može naručiti preko udruge Štedopis, a udžbenik se nigdje neće moći kupiti. Znači, taj udžbenik ne možete kupiti u nijednoj knjižari. Jednostavno zato što on nije namijenjen za prodaju. Međutim, oni koji ga žele pročitati, a nisu učenici pa neće biti u poziciji da na taj način dođu do njega, mogu pronaći njegovu elektroničku verziju također na web stranicama udruge Štedopis. Znači, cijeli udžbenik je dostupan preko weba, možete ga gledati s mobitela, kompjutera, kako već se preferira. Čini mi se da će dobro doći svima znati ove neke osnovne informacije. Kako su profesori reagirali? Mi smo pripremajući ovaj udžbenik imali 10-ak radionica sa profesorima srednjih škola. Oni su nas između ostalog i uputili kako možda koju cjelinu pristupačno napisati za učenike da bude lakše. I do sad smo zaista imali vrlo pozitivnu reakciju. Profesori su za to zainteresirani, smatraju da je to itekako važno, a moram reći još jednu stvar,
a to je da većina profesora kad imamo te radionice onda i sami postavljaju svoja životna pitanja, što zapravo znači da u svim dobnim generacijama ima prilike da se napravi još puno više i da se zapravo cijelo to financijsko znanje, vještine, stavovi i ponašanje unaprijede. Profesore, zanima što mislite kako će reagirati učenici, hoće li njih zanimati ovakve teme? Jeste li možda već napravili neko istraživanje, predstavili možda knjigu neku? Ovu knjigu između ostalog su recenzirali i učenici. Znači, srednjoškolci, 3., 4. razred srednje škole i neki sa prve godine fakulteta su to već čitali. Njima se sviđa, popravili smo ono što su rekli da je dosadno, znači to smo napisali drugačije i ja mislim da će im se svidjeti. Kada ste prezentirali udžbenik, onda su tamo bili guverner HNB, ako se ne varam, i neki drugi čelni ljudi. Što su oni rekli na sadržaj knjige? Pa guverner je pohvalio sadržaj knjige, a između ostalog spomenuo je primjer da nam fale znanja iz ekonomske povijesti. Naime, ekonomske kriza je uvijek bilo kroz prošlost i bit će ih u budućnosti. Isto tako i financijske kriza. I da zapravo nismo dovoljno naučili iz prošlosti, jednostavno zato što ju ne poznajemo dovoljno. Tako da bi trebalo, osim financijske pismenosti, sa znanjima o aktualnim stvarima upoznavati ljude i sa problemima financijskih kriza i recesija koji su se x puta događali u prošlosti. To je uglavnom guverner naglasio kao glavnu poruku. Najava možda i drugog udžbenika ili? Možda. U preporodnoj dvorani HAZU-a jutros je počeo prvi kongres zdravstvenog turizma. Bili su ondje i akademici Zvonko Kusić i Vida Demarin, oboje vrhunski liječnici. A jedan od sudionika je i savjetnik predsjednice Republike za zdravstvo i sport, gospodin Tomislav Mađar, kojeg pozdravljamo u studiju. Dobar vam dan. Dobar dan, dobar dan. Je li ovo stvarno tek prvi kongres zdravstvenog turizma u Hrvatskoj? S obzirom da nam je turizam zaista razvijen. Nije prvi u organizaciji Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti, je prvi kongres koji je se danas počeo. Dakle, ali u Republici Hrvatskoj već jedno duže vrijeme postoji i strategija i akcijski plan za razvoj zdravstvenog turizma. Tako u tom nizu je veliki broj konferencija, simpozija i kongresa je se održao. Dakle, jutros je održan i otvoren prvi kongres zdravstvenog turizma u organizaciji Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti i jako je, dakle, hvale je vrijedna akcija, dakle, inicijativa akademije kao vrhunskog tijela da se dodatno uključi u razvoj zdravstvenog turizma. Ono što treba reći da je zdravstveni turizam se u Republici Hrvatskoj razvija od 1995. godine, od kada postoji pri Hrvatskoj gospodarskoj komori zajednica zdravstvenih ustanova. Međutim, tradicija razvoja zdravstvenog turizma u Hrvatskoj seže već zadnjih 150 godina. Dakle, od vremena Austro-Ugarske i još prije, dakle, poznata su lječilišta što se tiče i Kvarnera i Opatije koje su već tada bila prepoznata. Nažalost, u određenoj fazi nismo uhvatili korak s vremenom i drago mi je da upravo ovakve inicijative, ovakvi kongresi pokazuju da Hrvatska treba se uhvatiti u korak s vremenom i nastaviti na razvoju te jedne odlične grane turizma koje, ponavljam, još uvijek nije razvijena do mogućnosti do kojih može biti. Znamo da stranci često kada dolaze u Hrvatsku naglašavaju da smo jeftini po pitanju zdravstvenih usluga. Evo, kažete da imamo i kvalitetna lječilišta. Malo je zapravo 400 milijuna eura godišnje uprihodovati od ovog. Pa, s obzirom da postoji izuzetna duga tradicija, ponavljam, zadnjih 150 godina oko razvoja zdravstvenog turizma, ponajviše iz regije Kvarnera. Dakle, dosta loš je podatak da se uprihoduje oko 400 milijuna, čak mislim nešto i manje prema podacima Hrvatske gospodarske komore od strane zdravstvenog turizma. Mogućnosti su značajno veće. Mogućnosti su tolike da se govori da je preko milijardu kuna, preko milijardu eura mogućnosti zarade na godišnjoj bazi. Međutim, da bi se to moglo napraviti, definitivno treba ispuniti određene preduvjete i stoga na tom tragu je hvale vrijedna akcija Ministarstva turizma i Ministarstva zdravstva koje se uklapa u njihovu strategiju razvoja
zdravstva i turizma do 2020. godine gdje je uklopljen akcijski plan razvoja zdravstvenog turizma gdje se planira kroz brojne investicije uprihoditi tu više od milijardu eura godišnje prihoda. Dakle, Ministarstvo turizma je pod inicijativom sadašnjeg ministra Cappellija, a pod vodstvom predsjednika vlade gospodina Plenkovića odlučilo uložiti u sustav razvoja zdravstvenog turizma preko 400 milijuna eura. I to je uistinu jedan konkretan, hvale vrijedan projekt, jer do sada, ako gledamo podjelu zdravstvenog turizma, primarno postoje 3 podjela na medicinski turizam, podjela na wellness i lječilišni turizam. Primarno je bila investicija do sada privatnog sektora. Dakle, privatnih klinika, privatnih bolnica koji su uspjeli uprihoditi. Uz ovakav vjetar u leđa aktualnog ministarstva zdravstva i ministarstva turizma uistinu možemo se uhvatiti u koštac sa najnaprednijim zemljama svijeta, a znamo da se na godišnjoj bazi na tom tržištu uprihodi na svjetskoj razini više od 250 milijardi eura. I svakako mi kao zemlja koja se možemo istaknuti sa prirodnim ljepotama, sa nečim autohtonim, sa inovativnim, sa zelenim pristupom, sve onim što današnji suvremeni turist traži, možemo naći dio svog kolača u tome. Sada su prihodi 400 milijuna eura, kažete plan je 1 milijarda. Koje su bile prepreke do sada da se ta grana turizma ne razvije toliko do tih svih potencijala? Nažalost, prepreke su bile brojne. Prije svega su prepreke bile što se tiče zakonske regulative i nažalost prenormiranosti naše birokracije. Dakle, naša zakonska regulativa nije dopuštala da postoji u sklopu aktualnih javnih bolnica mogućnost razvoja zdravstvenog turizma. Na svu sreću i te prepreke svakim danom ih je sve manje. Dakle, prije nepunih mjesec dana u specijalnoj bolnici za ortopediju i fizikalnu rehabilitaciju u Rovinju otvorena je posebna plaža kao jedan dio takvog programa koja je namijenjena osoba s invaliditetom, osobama za razvoj zdravstvenog turizma. I na tom tragu treba apsolutno podržati donošenje određenih zakonskih i podzakonskih akata. Primarno govorim Zakona o zdravstvenom turizmu, a po novom akcijskom planu Ministarstva zdravstva i Ministarstva turizma ide se u tom smjeru donošenja Zakona o zdravstvenom turizmu gdje će biti omogućeno kako investitorima, tako i sadašnjim javnim našim bolnicama da jedan dio svojih ponuda stave na tržište i da omoguće veći razvoj zdravstvenog turizma. Jeste li vas dobro shvatila da će iz Ministarstva zdravstva i Ministarstva turizma ulagati, odnosno investirati u neke i javne bolnice? Tako je. Upravo radi ovog. Može li se onda recimo u bolnicama na otocima koje zapravo radi jedan liječnik i nema mnogo posla, dovesti stručnjake barem tijekom već sezone pa da se digne i plastična kirurgija i neke druge usluge? Dakle, vođeni iskustvom zemalja iz našeg susjedstva, primarno ako se referiramo na zemlju Mađarsku, koja je u zadnjih 20 godina postala svjetska prijestolnica dentalnog turizma, upravo sa jasnim i čvrstim stavom vlade i intencijom za ulaganje u tu vrstu zdravstvenog turizma, oni su postali, dakle, svjetski lider u dentalnoj industriji. Republika Hrvatska jednako tako što se tiče dentalnog turizma jako dobro stoji. Dakle, više od 300 milijuna kuna se u Republici Hrvatskoj godišnje zaradi u smislu u viziji dentalnog turizma i na tom smislu mi puno radimo, ali govorimo ponajviše o privatnim investicijama i privatnim inicijativama. Što se tiče javnih bolnica, dakle, svakako bi bilo moguće i poželjno da se u javne bolnice omogući sektor investicije da bi se pridobili ti gosti većeg platežnog ranga, a vezano na to, prije mjesec dana u specijalnoj bolnici za ortopediju i fizikalnu rehabilitaciju u Rovinju je upravo omogućeno investicijom Ministarstva zdravstva i Ministarstva turizma otvaranje jedne takve plaže koja je dodana vrijednost za takve turiste, jer moramo znati da su to turisti istančanog ukusa,
turisti profilirani, gdje oni sa 3 klika na internetu mogu pronaći destinaciju ići u koju god žele. Oni upravo trebaju doći u Hrvatsku zbog toga što im uz izuzetno kvalitetnu medicinsku skrb, dakle govorimo primarno o našim liječnicima, našim medicinskim sestrama, moramo ponuditi i ove druge organizacijske stvari koje popratno prate. HRT predstavlja novu multimedijsku platformu dostupnu svima. HRT-i. 12 radijskih i sva 4 televizijska kanala sada možeš pratiti uživo na svom računalu, tabletu ili pametnom telefonu. A u HRT-i videoteci gledaj programe po vlastitom izboru. Prati aktualna zbivanja na jednom mjestu. Posjeti HRT.hr, skini aplikaciju i uživaj u svim sadržajima bez dodatne naknade. HRT.i. Tvoj novi svijet. Bilo je to sve što smo izdvojili iz današnjeg Studija 4. Budite i sutra s nama na 4. programu od 8 sati i 59 minuta. Doviđenja.